Dječja televizija posjetila je slatke mališane u dječjem vrtiću Sesvete. Tog dana, kada smo ih posjetili, mališani su bili maskirani. Uživali su u posljednjem danu fašnjaka. Dočekali su nas... Ninja, papištru, princeza, bajkerica. Bilo je tu raznih maski. Taj dan bio je zaista poseban. Na početku me je jako zanimalo što su to maškare. Kad se maskiraš i kad budeš vesel i kad se ne ljudiš na nikoga. I baš je bilo tako. Puno veselja, igre i uzbuđenja. Svaki dan se uči slovo, svako slovo nešto novo. Naučili smo po redu, jer u abecedu. Djevojčice i dječaci iz dječjeg vrtića Sesvete sami su radili maske od raznih materijala. Što treba napraviti da bi se napravila maska? Gle, ovak. Samo staviš na ovaj papirić, lijepiš i onda zalijepiš na masku. Uzmeš bilo šta i on to ja radim. I onda nalepiš i staviš. Kojih boja je, kako izgleda? Žutu, bijelu, svakakve. Kad sam ugledala ovu veliku lijepu masku, pomislila sam kako su je ovi mališani napravili. Bajkerica Tea sve mi je objasnila. Kako ste napravili ovu lijepu masku? Sa gumbićima, sa čepićima i raznim stvarima. Je sve zuri, ide curi, nosi puno ruža i jednog malog puža. Vrtić je predivno šareno mjesto, puno igračaka. A s čime se ovi mališani najviše vole igrati? Sa slagalicama. Možemo se igrati sa kockama. I idemo na zbor za kornjačama. Volim se igrati najviše u kuhinji. A što vi to tu gradite? Gradimo cirkus. Dok su dječaci gradili cirkus, djevojčice su se zabavljale na drugačiji način. Slagale su zanimljivu slagalicu, crtale i super se zabavljale. Mene su najviše oduševile kornjače. Kakve su vaše kornjače? Dobre, a kad tim pokuckaš ovako, onda se boje. Kako se zovu, daj mi još jednom ponovno. Đura, Ariela i Korni. Naši mali prijatelji iz dječjeg vrtića Sesvete redovito prate program dječje televizije, a najviše vole gledati... Frankine stopala. Pokoj Garu Crtić. Hlapić. Zašto baš Hlapića? Ili je on najbolji crtić. Bilo je puno pjesme, dječjeg smijeha i veselja. Hvala puno djeci iz dječjeg vrtića Sesvete na još jednom lijepom danu. Za kraj su vas, dragi naši gledatelji, sve pozdravili. Bog dječja televizija. Pozdravljam djeca dječja televizija.